Digitalno nasilje je svako nasilje koje se odvija putem društvenih mreža, platformi, znači putem interneta, i zapravo i djeca i mladi doživljavaju putem mobitela, tableta, računala, u svojim kućama, kod prijatelja, u školama, znači gdje god se nalaze. Ono je vrlo rašireno jer danas gotovo sva djeca i mladi koriste internet, imaju svoje pametne telefone i teško je djecu zaštititi od toga ukidanjem korištenja takvih digitalnih alata. Neki od najčešćih iskustava koja nam djeca i mladi govore i oblika zapravo digitalnog nasilja su sexting, odnosno sextorching. Radi se o izmjeni, znači, poruka, video materijala, slika i fotografija između mladih koji su eksplicitnog seksualnog sadržaja. To je zapravo normalan danas način komunikacije među mladima jer je seksualnost njima važna i nešto o čemu oni razgovaraju međusobno, i to samo po sebi nije nasilno. Međutim, kada ona pređe tu neku granicu u smislu dobrovoljnosti, kada druga strana tu sliku krene prosljeđivati, stavljati na društvene mreže i šerati bez da ova prva strana to želi, govorimo o sextorchingu, i zapravo vrlo često ono uključuje ucjenjivanje da se pošalje još takvog sadržaja ili će se ta slika objaviti negdje na društvenim mrežama ili poslati roditeljima i slično. Također nam djeca govore da proživljavaju catfishing. Tu se radi zapravo da osoba, znači, otvara imaginarni profil, lažni profil, s ciljem zapravo da zlostavlja drugu osobu, da ju ponizi, da ju omalovažava i stavlja neistine sadržaje o nekoj o žrtvi zapravo. Također nam govore da proživljavaju grooming. To je kada odrasla osoba zapravo se upoznaje sa mladom osobom, maloljetnom osobom putem društvenih mreža, stvara neki intimni odnos, odnos povjerenja s ciljem da ju povrijedi, da ju seksualno zlostavlja, da li putem društvenih mreža, ali najčešće i uživo, i zapravo zahtijeva neki sastanak uživo. Istraživanjima Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba su rezultati pokazali da 35% mladih je otišlo na sastanak s nepoznatom osobom koju su upoznali putem interneta, i zapravo su nam upravo ti mladi u najvećem riziku da budu žrtve groominga, odnosno seksualnog zlostavljanja, ali i trafikinga. Ono što je važno naglasiti da djeca i mladi vrlo rijetko se obraćaju i progovaraju o seksualnom zlostavljanju putem interneta. Najčešće se eventualno povjere svojim prijateljima, ali vrlo, vrlo rijetko roditeljima ili nastavnicima ili drugim odraslim osobama, što nam govori koliko je važno da zapravo se educiramo i njih, ali i ostale osobe s kojima oni dolaze u kontakt o ovoj vrsti nasilja. Posljedice koje djeca i mladi imaju radi seksualnog zlostavljanja su sram, krivnja, razvijaju anksioznost, depresivnost, nerijetko se samo zljeđuju, a oni koji proživljavaju i ucjene i prisilu da šalju slike i vide materijale, oni imaju često i suicidalne misli. Upravo radi toga je jako važno da dobe stručnu i pravovremenu psihološku pomoć i podršku.